Ja vam prvo naravno želim čestitati na novom izvješću Transparency Internationala koji je pokazao da se u posljednjih 6 HDZ-ovih godina na indeksu percepcije korupcije nismo makli s mrtve točke. Ja vam doista čestitam, a nisam cinična jer to samo može značiti da smo dosegnuli dno, što otvara prostor da će možda u budućnosti biti bolje, budući da se 6 godina ne mičemo s mrtve točke. Htjeli bi još jednom staviti naglasak i posvijestiti koliko je važno u svim dimenzijama boriti se protiv korupcije. Ne samo na razini jezika, nego baš konkretnim djelima. Neki tvrde da je šutnja zlato, a mi znamo da šutnja u ovoj dimenziji korupcije i nepotizma u našoj državi je izričito znak slaganja sa svim onim nepravilnostima i teškoćama koje se događaju. Nedavno su u Briselu izračunali da korupcija košta hrvatsko društvo 60 milijardi godišnje. Dakle, to je cifra da se smrznete, i koliko bi mi dobra mogli učiniti konkretno sa tim novcem. Meni se čini da smo došli u opasnost, da čak imamo i zakone koji su dosta dobri, a onda na terenu imamo kaos, u sustavu imamo kaos i pitamo se čije te šape stoje nad našim pravosuđem, čije šape stoje nad našim odvjetnicima, nad cijelim našim sudstvom, ako mi danas nemamo pravedan sustav. Pa sjećamo se svi, evo, Andrijane Cvrtile, Sabljaka, dakle ljudi koji su prijavili nepravilnosti, koji su podigli svoj glas protiv korupcije, protiv nepotizma i onda ne da završe na marginama, nego ih se šuta, ostaju bez posla, ostaju uistinu bez osnovne egzistencije. I to nije u redu i ministre, apeliram na vašu savjest sada, uistinu. Dakle, na vašu savjest kao čovjeka koji vodi jedno tako važno ministarstvo. Učinite sve što možete da zaštitite ljude koje prijavljuju krađe, nepravilnosti, korupciju i počnemo graditi bolju, pošteniju i pravedniju Hrvatsku. Kako je moguće da s jedne strane pričamo bajke i pozivamo borbi protiv korupcije, a onda na terenu imamo kaos? I kad će procvjetati cvijeće u naše preduzeće? Hvala. Poštovani zastupnik Grmoja. S ovom vladom, s ovom korumpiranom većinom, nikad. Ali osjećaju se pozitivni trendovi. Zašto? Kada represija jača, to je znak da su oni koji su na vlasti slabi. Mi vidimo da se ljude uhićuje, dakle, jer su napisali da treba pripremiti pokvarena jaja kad se premijer Plenković pojavi u jednom gradu. I ovo je sve posljedica onoga što se događalo na Banovini. Samo tamo nisu mogli hapsiti jer su i sami svjesni da ništa nisu napravili. I da bi to po njih bilo kontraproduktivno. Ali ovakva represija koja se događa, ovakva želja da se sve iskontrolira je samo pokazatelj da je ta njihova navodna svemoć na krhkim nogama i da će se to sve vrlo brzo urušiti. Ja sam uvjeren da se bliži vrijeme i da se zapravo već osjeća u zraku njihov pad.